plače okičnica, i šume se čuje ptica, roditelja objesni, čujemo se tu i mi, brinemo se za prirodu, čuvamo i zrak i vodu, niko ih zagadit neće, ne damo im bacat smeće. Klinčan selo, eko škola krasi, ponos nam je svima, koliko nas ima, tu se sadi drveće i cvijeće, ne baca se smeće, tamo gdje se šeće. Klinča selo, eko škola krasi, ponos nam je svima, koliko nas ima, tu se sadi drveće i cvijeće, dobrodošli u naš zeleni kraj. Osnovna škola Klinča sela, 29. ožujka 2011. Projektni ekodan, otpad, radionice. Ravnateljice, projektni ekodan, radionice. Vi zasigurno imate nešto za reći, molim vas. Imam što reći kad je projektni ekodan i ekologija u pitanju. Naravno da sam i ove godine jako zadovoljna što smo nastavili s projektom Međunarodne ekoškole. Ovo je već 6. godina i ovo je naš 6. projektni ekodan s temom koju ste vjerojatno već spominjali, otpad. Ona je ključna tema, prva tema, ali sad smo ju ponovili nakon ovih još 4 ili 5 koje smo imali u međuvremenu i za nove generacije je važna edukacija baš o ovoj temi i zadovoljna sam što se u naš projekt, što je na neki način i svrha i smisao ovog projekta, uključila i naša lokalna zajednica, a to je naša općina Klinča sela je nabavila zelene otoke, to su spremišta za staklo, plastiku i papir. U svim mjestima, u svim mjesnim odborima ili nekim ključnim mjestima općine Klinča sela naši će učenici moći zajedno sa svojim obiteljima razvrstavati otpad i spremati u spremnike ovaj dio smeća koji neki su do sad smatrali smećem, a sada je vrlo vrijedna sirovina i neće ostati u našoj sredini i u prirodi. Hvala vam. Molim Nikolina, hvala i tebi. Radionice. Otpad. Kao jedna od temeljnih ekoloških tema odradili smo kroz 21 radionicu predmete nastave i 8 radionica razredne u matičnoj školi, 4 u područnoj školi Repišće i 3 radionice u područnoj školi Kupinec. U nastavku vam predstavljamo najosnovnije informacije o pojedinim radionicama. Radionica broj 1. Didaktične igre i predmeti od ambalaže. Knjižnica. Iskorištavanje ambalaže u kreativne svrhe. Evo, mi smo ukrašavali limenke, ukrašavali smo ih temperama, lakovima i papirom u boji. Te limenke možemo koristiti za držati za olovke, za svijeće i ukrase. Ove roze su radile cure, a ove plave dečki. To je bilo to. Radionica broj 2. Nuklearna energija. Geografija. Upozoriti na problem zbrinjavanja radioaktivne energije. Radionica broj 3 i 4. Waste detectives. Strani jezik. Izračunati postotak ambalaže u proizvodima koje svakodnevno koristimo i dati savjete kako smanjiti količinu otpada. Radionica broj 5. Izrada dekorativnih kutija i boca. Matematika prizemlje. Od običnih kutija izraditi dekorativne za pohranu sitnice, na primjer nakit. Radionica broj 6. Otpad pjesma. Glazbena učionica. Opis otpada kroz pjesmu. Radionica broj 7. Ukrašavanje limenki. Matematika kat. Pokazati za što sve možemo iskoristiti limenke. Radionica broj 8. Sakupljamo otpad, papir i plastiku. Dvorište škole. Sakupljamo otpad, papir i plastiku po razredima. To ćemo izvagati i dati ekofloru. Radionica broj 9 i 10. Korištenje novinskog papira. Povijest, prizemlje. Prikazati da
Novine nisu samo otpad. Radionica broj 11. Gospodarenje otpadom, savjeti, hrvatski jezik, prizemlje. Želimo izraditi kutije za recikliranje. Radionica broj 15 i 16. Svijet bez plastičnih vrećica. Da se plastične vrećice što manje upotrebljavaju i da se zamijene platnenim. Radionica broj 17. Ekopatrola s biciklima. Naokić. Radionica broj 18. Ured pedagoginja. Izrade ekobiltena na temu. Radionica broj 19 i 20. Strani jezik, mala škola. Ukazati na potrebu izbacivanja iz uporabe plastičnih vrećica štetnih za okoliš, a za poduprijeti primjenu platnenih vrećica koje se mogu iskoristiti više puta. Radionica broj 21. Video snimanje. Budući da smo relativno malobrojni, predstavit ću učenike u radionici. Deja Brezec, Dijana Pukšar, Antonija Razum, Josip Puhalo, Mihael Penezić, Neven Brlek, Anita Udovčić i moja malenkost. Voditelj Dragutin Kuhar. I sada je na nama red. U te postavljene spremnike trebamo odlagati otpad, ali najprije otpad treba razvrstati. Papir u plavi spremnik, staklo u zeleni, plastiku u žuti. Time pripremamo otpad za recikliranje. Iz otpada će se ponovo proizvoditi stvari koje ćemo mi opet koristiti. Svi moramo biti zabrinuti zbog štete koju otpad može pričiniti. Mnogi životinje ugibaju od bačenih plastičnih vrećica, stiropora i kemikalija. Zato se uključimo svi u spašavanje života i veliko pospremanje našeg zavičaja s motom. Neka plavo ostane plavo i neka zeleno ostane zeleno. Sad idemo korak po korak, to jest radionicu po radionicu. Upoznati što su pojedine grupe učenika sa svojim voditeljima istražile na temu otpad. Nismo se mogli odlučiti pa smo napravili dvije grupe. Pa sad vi presudite koja je to bolje. Napravili smo grupu za i grupu protiv. Evo mi smo grupa za nuklearnu energiju i sad ćemo vam objasniti neke prednosti nuklearne energije. Znači, nuklearna energija, konkurentna je cijena proizvedene električne energije, očekivana je stabilnost raspoloživosti cijene energenata, dugoročna perspektiva korištenja nuklearne energije u elektroenergetici u svijetu i povoljan utjecaj elektrane na okoliš. Znači, niski su eksterni troškovi i nema emisija CO2. Mi smo učenici 5. A i 8. A, B i C razreda. Naša se skupina zove Waste Detectives, detektivi za otpad. Gotovo sve što kupimo zapakirano je. Igračke, hrana, higijenska sredstva. Boce, limenke, vrećice, staklenke, kutije. Svi oni čine naš svakodnevni život. Pokušali smo istražiti prosječni postotak pakiranja ovih proizvoda. Napravili smo grafikon sa sljedećim postupcima. Prvo, ime proizvoda. Drugo, neto težina proizvoda. Treće, vrsta pakiranja. Četvrto, težina proizvoda bez ambalaže. Peto, prosječan postotak težine pakiranja. U našem grafikonu proizvodi zapakirani u staklenkama imaju najveći postotak pakiranja, a oni u papirnatim imaju najmanji postotak. Ovo možemo učiniti kako bismo spriječili nastajanje otpada. Jednostavno. Prestati kupovati proizvode u pakiranjima koja se ne mogu reciklirati. Ponovno iskoristiti stara pakiranja što više možemo. Razvrstati otpad, papir, plastika, staklo i reciklirati ih. Prestati kupovati proizvode u duplim pakiranjima. Prestati koristiti plastične vrećice za kupovinu. Zaključili smo da prijateljski odnos prema prirodi znači isto što i prijateljski odnos prema našoj budućnosti. Stava otpad, osim plastičnih boca koje vraćamo u trgovinu, te smo zaključili da bi svakom kućanstvu trebala kanta za razvrstavanje otpada.
Ukoliko želimo razvijati ekološku svijest i poticati razvrstavanje otpada, te time povećati udio otpada koji se reciklira. Izradili smo takvu kantu, te na nju kao predsjednik napisali savjete o gospodarenju otpadom. A ti savjeti su: kompostirajte organski otpad, namirnice kupujte svježe i bez ambalaže, koristite platnenu vrećicu, napitke kupujte u povratnoj staklenoj ambalaži, ne bacajte rabljenu odjeću i obuću. Napisali smo i neka pravila pametnog kupovanja. Mi smo glazbena radionica i napravili smo pjesmu o otpadu. Sad ćemo otpjevati. Naša radionica je svijet bez plastičnih vrećica. Istražili smo. Problem plastičnih vrećica postao je konačno aktualan i u Hrvatskoj. Američki zavod za zaštitu okoliša procjenjuje da se na godinu u svijetu proizvede od 500 do 1000 milijarda komada plastičnih vrećica. Manje od 1% njih se reciklira jer je skuplje reciklirati nego napraviti nove. Prerada jedne tone vrećica stoji oko 20.000 kuna, a dobivene sirovine vrijede samo 160 kuna. Sada konačno i naše ministarstvo počinje razmišljati o tome da vrećice umjesto u prirodi i životinjskim ustima završavaju barem na nekom otkupnom mjestu. Želimo uporabu platnenih vrećica koje se mogu prati i višekratno iskoristiti. Profesorice Zajec, koordinacija cijelog projekta bila je u vašim rukama. Za početak, molim vas nekoliko rečenica o planiranju, pripremama i samom tijeku izvođenja. Ove školske godine mi kao Međunarodna ekoškola imali smo svoj projektni ekodan. To smo obavili danas, 29.3. ove godine, i taj svoj projektni ekodan planirali smo već na samom početku školske godine. U tom svom planu mi smo odredili i temu. Tema ove školske godine je otpad, a malo smo se više posvetili planiranju u 3. mjesecu. Tu su sada svi nastavnici zajedno sa učenicima bili raspoređeni i planirani rad u 21 radionici, gdje svaka od radionica je bila posvećena ovoj glavnoj temi, a to je tema otpad. Dakle, taj dan je bio planiran, pripreman sa strane nastavnika, sa strane učenika i eto danas smo ga konačno i realizirali. U tom planiranju odredili smo temu za svaku od radionica i isto tako smo planirali sakupljanje znači papira i plastike kako bi se naši učenici naučili da treba da otpad nije sve i da otpad treba sortirati. Znači postoji dio otpada, a to je papir, plastika, zatim isto tako imamo staklo ili na primjer baterije, da je to koristan otpad koji se ponovo može preraditi. Prema tome, današnje sakupljanje smo potvrdili da treba sortirati otpad i sakupljati i danas smo to i učinili. Eto, radionice su
znači bile u školi 21 radionica, svaki voditelj je vodio svoju grupu učenika koji su prema pripremama tu radionicu lijepo i pripremili. Nakon toga je bila prezentacija svih radionica i svi učenici su došli u dvoranu škole gdje su se vršile prezentacije šta je koja grupa učenika radila, kako bi svi bili upoznati, koji su njihovi zaključci, što su znači naučili, što su zaključili u svojoj radionici. U globalu, jeste li zadovoljni s realizacijom? Što biste pohvalila, a što bi eventualno trebalo poboljšati za ubuduće? Kao eko-koordinator naše škole, ja sam jako zadovoljna sa provedenim našim projektnim ekodanom. Učenici i nastavnici su to veoma lijepo pripremili. Učenici su puno toga mogli naučiti iz prezentacija koje smo imali. Mnoge radionice su bile veoma kreativne. Nastavnici su pokazali i puno volje i uložili su puno truda i puno mašte, isto kao i učenici. Međutim, što se tiče samog otpada, koji je ključni problem, ključni ekološki problem, jer otpada ima sve više, a otpad stvaramo mi ljudi, svijest naših učenika i svih zaposlenih i općenito svih ljudi u odnosu prema prirodi treba svakodnevno rasti. Znači, danas smo puno toga naučili, a učiti treba i dalje. Učenici trebaju shvatiti da otpad treba razvrstavati, da staklo, papir, plastika, baterije, da se mogu ponovo od njih dobiti također stvari koje ćemo mi koristiti. Znači, to je apsolutno korisno našem društvu kada se otpad razvrstava i ponovo prerađuje. Moja ocjena današnjeg projektnog dana je takva da sam ja veoma zadovoljna sa radom učenika i nastavnika škole. Organizacija je također bila veoma lijepa, a i u buduće treba raditi na tome da mi kao ekoškola i dalje rastemo, da se još više posvećujemo tim ekološkim temama i da radimo na našoj svijesti, da naš odnos prema prirodi treba biti samo ljubav prema životu i živim bićima. Hvala vam. Hvala tebi.